Poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednom izdanju emisije Svijegaj mi. Nakon par emisija u kojima smo se baš bavili govorom, vrijeme je za malo stvaralaštva, malo kulture, malo književnosti i kulturne baštine. U ruci imam jednu prekrasnu zbirku iz riznice hrvatske i europske književne i kulturne baštine. To je zapravo jedna zbirka koja predstavlja sve što ima jedan Talijan, Cristiano Pambianchi, tko je on i o čemu se sve radi u ovoj zbirci, ali i izložbi o kojoj je zapravo bila u Lazaretima, reći će nam večerašnji gosti, autorica izložbe, doktorica znanosti Katija Bakija. Dobar večer vam. Dobar večer i pozdrav svim vašim gledateljima. I ravnatelj doma Marina Držića, gospodin Nikša Matić. Dobar večer. Dobar večer, hvala vam na pozivu. Zaista jedna prekrasna zbirka, prekrasna izložba, tamo su bile i naše kamere. Rekli ste mi prije ovog razgovora da je ova izložba zapravo bila, pa moram tako reći, nezapamćeno posjećena. Je, točno. Evo, izložba je trajala de facto nepunih mjesec dana, otvorena je 30. siječnja i trajala je evo do 24. veljače. Posjetilo je oko 1000 naših sugrađana, mahom studenata sveučilišta u Dubrovniku, ali i učenika ekonomske gimnazije, turističke i ugostiteljske škole i naravno naše gimnazije Dubrovnik. Ovdje bih zaista stavio u fokus naše studente sa sveučilišta u Dubrovniku, ne samo one studijske grupe sa restauracije, medija i kulture i društva, no i studenata Erasmus naših stranih studenata koji su ovdje na studentskoj razmjeni. Veliko nam je to zadovoljstvo jer upravo na taj način je i veliki broj studenata koji nisu iz Republike Hrvatske mogli vidjeti što ova izložba čini, što ona sačinjava i što baštini. Tako da, uistinu nam je veliko zadovoljstvo s takvim odzivom. Ta izložba je bila zaista u jednom reprezentativnom prostoru, u petoj lađi u obnovljenim Lazaretima. Jako je ono što bi muzealci rekli lijepo sjela. Autorica izložbe, doktorica znanosti Katija Bakija, koja je napravila odabir ove izložbe koju zaista prati monografsko izdanje kataloga, evo kojeg vi držite u ruci, dvojezično, hrvatsko-talijansko, sa zaista slikovnim sadržajem. Dakle, svaka izložena knjiga je i našla svoje mjesto unutar ovog dvojezičnog kataloga sa sjajnim predgovorom, znanstvenim tekstom profesorice Bakije. Zašto nam je važno upravo ovaj katalog? Zato jer on jest prozor u svijet i afirmacija i naše hrvatske kulture, i to je ono što gospodin Cristiano Pambianchi, bibliofil i osvjedočeni prijatelj Republike Hrvatske i našeg grada Dubrovnika, ovogodišnji laureat grada Dubrovnika, je upravo na taj način prezentirao kako se voli i ljubi naša domovina, a kroz, kažem, autorski izbor naše drage gospođe Bakije. Ono što mislim da je još važno istaknuti, kako je ova izložba u organizaciji grada Dubrovnika i doma Marina Držića, i da njezin završetak i završetkom ove i zatvaranjem izložbe se ne zaustavlja taj put. Mi smo sada u ozbiljnim pregovorima da ova izložba krasi prostore Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu, koji nota bene je iznimno važna ustanova, naš hram knjige, je li, Nacionalna sveučilišna knjižnica,
knjižnica i upravo smo prije neki dan dobili de facto zeleno svjetlo glavne ravnateljice gospođe profesorice doktorice znanosti Ivanke Stričević kako ova izložba će naći svoje mjesto jer im je izrazito zanimljiva i ne samo svojim sadržajem nego i iznimnim katalogom, a već u 7. mjesecu ova izložba ide u Milano u jednu od najljepših i čuvenih evropskih nacionalnih knjižnica, nacionalna knjižnica Braidense, u kojoj se čuvaju i tri Držićeva djela i što za nas zaista čini osobito ponosno. Autorica, doktorica Bakija će nam nešto reći i o samom sadržaju ove zbirke i izložbe, no moram vas prije toga pitati, dakle, Cristiano Pambianchi, ukratko, tko je on bio i zašto imamo na knjizi, odnosno na zbirci, ovaj dodatak Kramarić? Pa evo, ja ću ovaj dio vam reći Cristiana Pambianchija, jer do Marina Držića već sada dugi niz godina, bih rekao, surađuje. Prvi kontakti su ostvareni već 2016. godine da bi se nastavili ozbiljnom suradnju i predstavljanjem kulturnih ustanova u Milanu povodom 25. obljetnice uspostave hrvatsko-talijanskih diplomatskih odnosa, kada su se Dubrovačke ustanove u kulturi predstavile u Milanu i kada je otkrivena spomen ploča na pročelju crkve Santa Maria Podoni u kojem je naš čuveni znanstvenik Ruđer Josip Bošković pokopan, ali i povratkom iz Milana dogodio se jedan zaista čudesan događaj da su prvi put te tri knjige u kojima je Cristiano Pambianchi bio glavna spona kada je doktorica znanosti gospođa Mariela Goffredo, ravnateljica nacionalne knjižnice Braidense, donijela tri knjige u Dubrovnik koje su bile izložene u domu Marina Držića. Radi se o prvotiscima, jedinim sačuvanim primjercima na svijetu iz 1551. godine, ljubavnim pjesmama Marina Držića, pjesnima Ljuvenim, kao i Tirene. I još treća knjiga je bila treće izdanje Tirene, nešto mlađe. A evo, ja bih prepustio doktorici Baki da nas na neki način povede u taj svijet čudesni, zbog čega i kako, jer to je zaista jedna intrigantna tema, zbog čega ta izložba u svom podnaslovu nosi naziv zbirka Pambianchi Kramarić. Evo, možete odmah odgovoriti na pitanje. Dakle, Cristiano Pambianchi je jedan u nizu bibliofila, dakle zaljubljenika u vrijedne i rijetke knjige koje postoje u ovom slučaju našem, knjige iz Dubrovačke i Hrvatske baštine, a koji su ujedno dio europske kulturne baštine. Da, naime, takvih je bilo i kroz povijest. On je uložio silnu energiju, znanje, trud da stvori jednu ovakvu zbirku u kojem je veliki broj prvih izdanja, dakle iznimno u svijetu bibliofilije vrijednih izdanja, a svoju zbirku koja nije, to uvijek ispravljamo, to nije sve što on ima. To je dakle autorski izbor onoga što smo držali da je u procesu pripremanja ove izložbe, da je vrijedno da Dubrovačka, a kao što smo čuli i Zagrebačka, onda potom italijanska publika vidi. A tu svoju zbirku nazvao je prema svom sinu Nikolasu Pambianchiju i vršnjaku svog sina, dakle malom hrvatskom dječaku Janu Kramariću, jer je time želio zapravo i simbolički pokazati tu jednu povezanost kultura i književnosti s jedne i s druge obale Jadrana, odnosno Mediterana. A doista je to jedan divan čin prijateljstva, dakle, i povezivanja, koji ukazuje i na specifičnosti hrvatske kulture i njene otvorenosti za primanje i davanje utjecaja, a pogotovo u svom autorskom viđenju i izboru svega onoga što smo u petoj lađi Lazareta pokazali ovim proteklim danima, je i veliki utjecaj talijanskih autora italijanskog jezika, koji je posebice u razdoblju renesanse, plodonosno se
oživotvorio i kroz hrvatsku književnost i kroz hrvatske autore, jer smo tu imali nekoliko talijanskih autora koji su apsolutno stvarali na talijanskom jeziku, ali su dio naše kulturne baštine. Evo tu bih samo spomenula Francesca Mario Appendinija, profesora retorike na Isusovačkom kolegiju, Talijana, zaljubljenika u hrvatski jezik, koji je držao najljepšim na svijetu i on je autor i prve naše gramatike. I isto tako Alberta Fortisa i njegovo glasovito djelo Viaggio in Dalmacija, što je zapravo prvi znanstveni opis dalmatinske obale. Dakle, utjecaj i značaj talijanskog jezika u tom međuprožimanju kultura je vrlo značajan i to ime Kramarić Pambianchi ukazuje na ono što smo mi izložbom htjeli pokazati, a što je zapravo u duhu svega onoga što vlasnik Cristiano Pambianchi radi, a to je da nijedna kultura ne počinje od nule. Sve kulture su dio međuproživanja, djelovanja i zapravo prenosa utjecaja. Ovdje ima zaista raznolikih dokumenata, raznolikih tekstova u ovoj zbirci. Dakle, nisu to samo neki književni tekstovi koji se tiču strogo književnosti, tu ima svega. Tu ima primjerice Ruđer Bošković i neki, pa više onako iz područja fizike ili neke slične znanosti. Pa zapravo je to jedan doista impresivan izbor, kao što smo i rekli, kao što i naslov izložbe govori, to je riznica, dakle, kulturne baštine i to ne samo, dakle, dubrovačke, ne samo hrvatske, nego pokazuje mjesto i ulogu uopće hrvatske kulture na europskom zemljovidu. Spomenuli ste, mislim, i vi u najavi ovog našeg razgovora da se radi o 73 odabrana izdanja i mi smo naravno napravili tu i nekakvu dramaturgiju od broja 1 do broja 73. Pa evo reći ću samo da broj 1, kad ste pitali da se ne radi samo o književnosti, dakle je apsolutno jedno od rekla bih znamenitih dijela vezanih uz hrvatsku kulturu. To je misal Šimuna Kožičića Benje, za kojeg se do prije ove izložbe i prije nego je to značajno i iznimno vrijedno izdanje došlo u vlasništvo Cristiana Pambianchija, vjerovalo se da postoji 15 primjeraka u svijetu. I to u Hrvatskoj, u Dubrovniku, u Zagrebu, ali i u Odesi, u Sankt Petersburgu, u Londonu. Međutim, ovom izložbom i na ovoj izložbi pokazali smo da postoji 16 iznimno vrijedan primjerak koji je u vlasništvu Cristiana Pambianchija. Dakle, to je vrlo značajno djelo koje ukazuje zapravo na formiranje hrvatskog jezičnog standarda i iznimno je važno u, dakle, povijesti ne samo, dakle, kulture, nego u povijesti razvoju hrvatskog književnog jezika. A unutar toga se nalazi i dio, kao što ste rekli, koji pripada Boškoviću o njegovom značaju i ugledu u europskom kontekstu, ne trebamo uopće posebno govoriti. Zašto je toliko puno vrijednih izloženih Boškovićevih dijela je i ta poveznica s Milanom, naime Cristiano Pambianchi iz Milana, tamo se nalazi, dakle, i Boškovićev grob. A unutar te zbirke je jedno zanimljivo izdanje koje nam je zadalo muke dok smo pripremali ovaj katalog, jer tu su sve izložene knjige predstavljene naslovnicama i informacijama o djelu i o autoru. Naime, teško smo dolazili do podataka i u talijanskim i hrvatskim arhivima i bibliotekama. To je djelo Stefana Cavallija, Svjedočanstvo o danima velike trešnje potresa, koje je vrlo zanimljivo znanstvenicima jer donosi neke nove spoznaje koje do sad se nisu razmatrale kroz povijest. A dakle, kao svjedok autor spominje drugo vrijeme potresa nego ono koje je do sad, naime, jeli, da se potres dogodi u popodnevnim satima, jeli, a ne ujutro. Isto tako, na samom kraju, broj 73 pripao je jednoj ženi
jednoj od najtajnovitijih, najzagonetnijih žena, ne samo u Dubrovačkoj, nego u hrvatskoj historiografiji, našoj znamenitoj Cvjeti Zuzorić. To je rasprava jednog njenog Gian Battista Moretija, njenog daljnjeg rođaka, u kojoj je on naziva dubrovačkom plemkinjom i pjesnikinjom. Upravo je to jedna zagonetka, ja sam to uvijek svojim studentima govorila. Naime, Cvjeta Zuzorić je nesumljivo bila iznimna žena dok je živjela u Dubrovniku, središte dubrovačkog kulturnog života, inspiracija brojnim umjetnicima, ali vrlo često se o njoj govori kao pjesnikinji. A činjenica je da ništa od onoga što je ona napisala nije do nas došlo. A to znamo da se u književnoj znanosti ne možemo i uopće, jeli? Dakle, ne možemo ništa zasnivati nad pretpostavkama. I uvijek govorim da je to simbolično na toj izložbi, je eto, taj broj 73 na neki način jest i zagonetka, ali jest i jedno otvoreno područje svim budućim istraživačima da možda u nekom od talijanskih ili hrvatskih arhiva pronađu neki možebitni postojeći Cvjetin opus. Vratit ćemo se mi još na ovu zaista prekrasnu zbirku, no ova izložba je zapravo prošla, no postoji li ikako šansa da naše gledateljice i gledatelji ikako bace oko negdje na stranicu doma Marina Držića, vide što se odvijalo zapravo na toj izložbi i što se trenutno odvija u domu Marina Držića, koji su trenutno sadržaj? Naravno, mi ćemo i upravo evo o tome razmišljamo da PDF kataloga u cijelosti stavimo na mrežne stranice doma Marina Držića i zaista hvala vam na tom pitanju, zato jer je veliki, upravo radi velikog odziva naše publike i nekima je žao što nisu uspjeli doći posjetiti u živo tu izložbu, ali barem kroz ovaj katalog koji je tiskan u prilično velikoj nakladi za hrvatske prilike, 500 komada, tvrdim uvez i naravno u boji, u koloru. Razmišljamo i o dotisku ovoga kataloga. Evo dok vi pričate, ja ću ga samo malo listati da se vizualizira. Ali, kažem, za našu publiku u onoj sekciji e-knjižnice svakako PDF kataloga u cijelosti će pronaći svoje mjesto. Dakle, bit će još prilike za baciti oko na tako ovo što se događalo ako se neko nađe u Zagrebu ili u Milanu kojim slučajem. Apsolutno. Pa gledajte, ja osobno mislim da je, obzirom da je u ovom trenutku mi promatramo i profesorci i ja kroz naše brojne razgovore i suradnje, da ovoj priči nije definitivno kraj. Da iz korpusa kolekcije koju posjeduje u cjelini, koja broji preko 300 knjiga, se može napraviti još zaista niz značajnih izložbi vezanih tematskih, apsolutno. Evo, profesorica Bakija je spomenula upravo kao tu zagonetku Cvjetu Zuzorić. Ja bi to svakako spomenuo ovdje da gospodin Pambjanki u svojoj kolekciji ima značajni korpus knjiga koje de facto su žena književnica, tako da evo i možda zaslužuju i posebno svoje mjesto, posebnu izložbu, posebni katalog. Ali mislim kako je zajednički nazivnik te dvije obale Jadrana, ili koje je Cristiano Pambjanki u svakom svom obraćanju medijima i kroz naše razgovore sa autoricom izložbe i sa mnom, progovara o toj jednoj prijateljstvu te dvije obale Jadrana, Italije i naše domovine i stoga što zašto u budućnosti ne bismo radi uspjeha ove izložbe govorili i o nekim značajnijim projektima u budućnosti. Ja mislim da definitivno to ima svoju snagu, ima svoju težinu, a ono što je najvažnije, ima svoj sadržaj. Ostalo nam još malo vremena, taman da popričamo o nečemu. Eto, ja kad sam listao, barem vidio sam da je to možda vrhunac ove izložbe, a i vi ste svakako spomenuli da jest, to je Osman koji se
nalazi u ovoj zbirci? Zašto Osman? Koja je specifična priča sa Osmanom kojeg ima Cristiano Pambianchi u svojoj kolekciji? Cristiano Pambianchi ima 5 Osmana, odnosno 5 izdanja Osmana, i Osman doista je dobio središnje mjesto u središnjoj vitrini na našoj izložbi. Prvo stoga što se radi o autoru čija su djela vrhunci europskog baroka, a osim toga Gundulićevo djelo i Gundulićev opus bio je ona sinteza u 19. stoljeću koja je na neki način povezala Zagreb i Dubrovnik, odnosno Dubrovačke i Lirce okrenula je Zagrebu kao budućoj hrvatskoj metropoli, što se posebice vidi iz platna našeg velikog slikara Vlaha Bukovca. Naime, na izložbi se mogu vidjeti, odnosno mogle su se vidjeti, a evo u Zagrebu nadam se da ćemo to ponovo pokazati, 5 izdanja Osmana, što je vrlo rijetko. Dakle, Cristiano Pambianchi posjeduje prvo izdanje Osmana sa dopunom Dubrovačkog pjesnika, koje je čekalo u Dubrovniku na tiskanje skoro u rukopisu 2 stoljeća. Tako je to izdanje je bilo i nestalo, odnosno otuđeno iz Franjevačke biblioteke. Pojavilo se na tržištu rijetkih knjiga i Cristiano Pambianchi je kupio to izdanje Osmana, koje je iznimno važno, evo, jer je prvo, i ono će biti vraćeno vlasnicima, dakle biblioteci Franjevačkog samostana. Isto tako u zbirci i dio izložbe bilo je talijansko i latinsko izdanje Osmana, i posebice izdanje koje, evo, nije toliko staro, ali je iznimno vrijedno upravo zbog ovog što sam na početku rekla. To je ovo izdanje Matice Hrvatske, odnosno tadašnje Matice Ilirske iz 1844. koje je nadopunio hrvatski ban, znameniti Ilirac i hrvatski književnik Ivan Mažuranić. Od tada se Osman uvijek tiska s tom nadopunom, jer naime znamo, jel, da uz Osmana vezujemo osmansko pitanje, onu enigmu koja i do danas isto nije razjašnjena, o nestanku 2 pjevanja iz Osmana, i najuspješnija je zapravo ova Mažuranićeva dopuna, i nakon toga Osman se redovito tiska upravo sa tom nadopunom Ivana Mažuranića. Ovdje ima i dosta nekih pisaca koji baš nisu toliko spominjani po medijima, nisu spominjani možda u školskoj literaturi za srednjoškolce, neki dubrovački pisci koji su ostali u sjeni. Pa da, kako mi smo to procjenjivali prema, dakle, vrijednosti i izdanja. Rekla sam vam da na početku da je zapravo veliki broj tih izdanja su prva izdanja, dakle, što je isto iznimno jako vrijedno. Recimo, ovaj Stefano Cavalli je talijanski autor, ali po svom dijelu je isto u korpusu hrvatske književnosti. Recimo, tu se nalazi vrlo znamenito djelo Nikole Nalješkovića, autora koji nije toliko nepoznata, ali ipak spomenimo da je dugo bio u sjeni svoja dva slavnija sugrađanina, dakle Marina Držića i Mavra Vetranovića. A upravo Nalješković ima vrlo sličnu sudbinu kao i Držić, jer je pučanin, jer je bankrotirao, jer se cijeli život borio protiv, odnosno borio sa financijskim problemima. Tu je recimo glasovito njegovo djelo Iz astronomije, koje je napisao na poziv pape iz Rima, i zbog toga je od Dubrovačkog senata dobio jedan mjedeni pjat, mi bismo rekli, koji je kasnije imao značajno mjesto u njegovoj ostavštini. Ali možda spomenuti još nešto što je nama poznato, ali je zanimljivo jer ukazuje na jednu čestu zabunu u dubrovačkoj književnoj povijesti, u historiografiji. Naime, često su se zbog prijateljskih odnosa Marina Držića i Mavra Vetranovića miješala autorstva njegovih djela. Pa su se Vetranovićeva djela pripisivala Držiću, a Držićeva Hekuba, koja nekako nije ulazila u Držićev opus jer je jedina njegova tragedija i posljednje njegovo izvedeno djelo, Vetranoviću. I u ovoj zbirci imamo, jako prelistate katalog, naći ćete, imamo Hekubu na kojoj piše Mavro Vetranović. Sam vlasnik zbirke se jako iznenadio kad smo u procesu pripreme izložbe i rada na izložbi mu rekli da je to zapravo djelo Marina Držića.
To bi bilo to, nemamo više vremena za razgovor. Hvala vam puno što ste bili večeras s nama u studiju. I eto, još jednom, možda kratko samo da pozovete, da posjete naši gledatelji i gledateljice internetsku stranicu Doma Marina Držića. Tamo se sve nalazi. Tako, evo, sve naše sugrađane, naše drage goste, pozivamo da posjete mrežnu stranicu Doma Marina Držića i naravno društvene mreže koje zaista prate svaki tijek događaja i o svim detaljima vezano za ovu izložbu. Više ste nego dobrodošli. Hvala vam još jednom. Hvala i vama na pozivu. A hvala i vama što ste bili s nama večeras u emisiji kada smo pričali o jednoj zaista vrijednoj zbirci, jer kao što ste vidjeli, tu su neke stvari koje se nisu prije mogle vidjeti, tu su neki zapisi, neki dokumenti, neka djela koja su u originalnoj verziji upravo u ovoj zbirci koja je, kao što je najavio ravnatelj Nikša Matić, mogla bi uskoro biti na internetskoj stranici Doma Marina Držića. A mi se vidimo ponovno iduće nedjelje na istom mjestu u isto vrijeme. Dobra noć vam. Thank you.